Obdanište Nova Radost je smješteno u nasilju Starosjedilaca i postoji 12 godina. Prema riječima vlasnika vrtića Nagorke Govedarica, tokom svih ovih godina u obdaništu se traži mjesto više. Ovo nije prvi put da neko djeci pravi poklon, ali je zaista rijedak primjer i meni je drago da ste tu i da ovom prilikom kažem da je konačno zadnji čas da se lokalne vlasti uključe u finansiranje vrtića. Ako smo izjednačeni po zakonu o predškolskom vaspitanju, ako smo izjednačeni po obavezama, mislim da je vrijeme da se izjednačimo i po pravima sa javnim ustanovama. U okviru ove akcije obdaništu Nova Radost je donirana obuća za 70 djece, a obdaništu Igra mi je hrana predviđeno je 30 pari obuće. Djeca su više nego zadovoljna onim što su dobili, a slične akcije bit će realizovane i u narednom periodu, istakao je kandidat SNSD-a za načelnika opštine Istočna Iliđa na predstojećim lokalnim izborima Željko Samardžija. Ovo su lijepi pokloni. Sigurno će i djevojčice i dječaci izabrati nešto za sebe, vidim da su već radosni, djeca vole da se igraju, naravno da će im to biti, a bit će im naravno i od koristi. To je u svakom slučaju dobar poklon. Ne samo donacija u ovoj vrsti poklona i ono što djeci čini radost i ovdje igračke i ostalo, mi ćemo najvjerojatnije se i ozbiljno razmišljamo o izgradnji jednog čak i velikog obdaništa koje će biti isto tako od koristi djeci, tako da u narednom periodu normalno, ali u svakom slučaju ovo što danas imamo trebamo pomoći ljudima i ovi gospodi u obdaništu koja organizuje ovim vrijednim tetama, kako to djeca kažu, koji organizuju rad obdaništa, da im ovo zaista bude od koristi. Vlasnica obdaništa Nova Radost, Nagorka Govedarica, zahvalila se za donaciju, dodajući da u obdaništu trenutno boravi 40 djece, a taj broj je smanjen zbog godišnjih odmora.